U kršćanskom etosu osjećam se kao doma i osjećam da smo mi u tom smislu kršćanska zemlja. Kad bih morao birati između kršćanstva i islama, svaki put izabrao bih kršćanstvo. Osjećam se kulturalnim kršćaninom i mislim da bi bilo užasno kad bismo imali neku alternativnu religiju. Ovo vam nisu riječi nekog molitelja s trga. Ovo nisu moje riječi, ovo nisu riječi pape Franje. Dakle, ove riječi vam je izgovorio Richard Dawkins, dugogodišnji kritičar kršćanstva i osvjedočeni apostol novog ateizma. To je on rekao. Dakle, ovo je ujedno i njegovo priznanje da je Europa kakvu mi volimo, Europa koja daje toliko prava i sloboda, daje tu kulturu i tradiciju i onu društvenu koheziju koju smo imali donedavno, da upravo takva kultura proizlazi iz kršćanske baštine. Niti u jednoj drugoj kulturi nije ostvarena takva razina individualnih prava i sloboda. I to što danas imamo, to proizlazi iz kršćanske baštine. Odvojenost crkve od države i vjera kao individualna stvar svakog pojedinca, o čemu nema dvojbe, ne znači da naša kultura nije duboko kršćanska i da je ne trebamo tako očuvati. Sve ostalo je put u kaos. Papa Franjo je u jednom trenutku pred Europskim parlamentom rekao: ili će Europa ponovno otkriti svoj kršćanski identitet ili će izgubiti dušu i postati dehumanizirana. Isto ovo su vam govorili utemeljitelji Europske unije. Nakon razornog rata oni su govorili da Europi treba vratiti dušu, a to znači da ta duša proizlazi iz zajedničke kršćanske baštine. I zato ta kršćanska baština treba biti temelj naših javnih politika. Ona treba pomoći slabijemu unutar naših granica, izvan naših granica. Ona služi za zaštitu ljudskog dostojanstva. Ona služi za bolju ravnotežu između prava radnika i slobode poduzetnika. Ona služi za promociju roditeljstva, za zaštitu obitelji kao temeljne društvene čestice, za promicanje jačih demografskih mjera, pogotovo za domicilno stanovništvo. Također, ona služi da kršćanska antropologija bude ta u pitanjima seksualnosti i ljudske osobnosti. Također, u vremenu tehnološkog buma, kada su prevladali toksični individualizam, društveni konzumerizam, kada su ljudi otuđeni, izgubljeni, smatramo da upravo ovaj zajednički vrijednosni okvir može pomoći da ljudi se ponovno mogu osjećati ispunjeno i sretno. Opasnosti, što moram naglasiti, koje sa sobom nosi i umjetna inteligencija i transhumanizam, također zahtijevaju jedan trezveni kršćanski pristup kako bi se očuvala ljudskost i moralne vrednote. E sad, budući da u posljednje vrijeme se na veliko priča o promjenama temeljnih ugovora na kojima je zasnovana Europska unija, MOST i partneri smatraju da mi trebamo ponuditi put u kojem te promjene trebaju, smjer u kojem te promjene trebaju ići. I mi smatramo da upravo kršćanska baština treba biti upisana u vrijednosti Europske unije i u temeljne ugovore na kojima je ona zasnovana. Također, iz tog razloga mi pokrećemo ovu građansku inicijativu prikupljanja potpisa da bi se kršćanska baština upisala u temeljne vrijednosti Europske unije. I ta inicijativa prikupljanja potpisa trajaće do konstituirajuće sjednice Europskog parlamenta. Od hrvatskih građana tražimo da se odazovu, da na štandovima, drugim potpisnim mjestima, web pristupom, formularu, daju svoj potpis, da se kršćanska baština upiše u temeljne vrijednosti Europske unije i u temeljne ugovore. Naši će zastupnici u Europskom parlamentu ići s ovim potpisima
u Brisel, u Strasbourg i skupa sa našim partnerima iz drugih država članica Europske unije ići u prikupljanje u Europskoj građanskoj inicijativi, ići u prikupljanje potpisa da ona na kraju rezultira zakonodavnom akcijom. Ovo je znači prva faza prikupljanja potpisa u Hrvatskoj. A nakon što naši europski zastupnici u Europskom parlamentu pokrenu inicijativu na europskoj razini, imat ćemo godinu dana za prikupljanje 1 milijun potpisa da bi u konačnici ova inicijativa došla na stol Europske komisije. Nećemo imati apsolutno nikakvih problema s prikupljanjem 1 milijun potpisa ili partnerima iz država članica iz razloga što smo već obavili određene razgovore i toga nam neće nedostajati. 1 milijun potpisa na europskoj razini jamstvo je da će Europska komisija biti obvezna sagledati ovu inicijativu i donijeti odluku. I samo ovakva inicijativa može zajamčiti da će europske inicijative prihvatiti upisati kršćansku baštinu u njezine temeljne ugovore.